Prijeko je potrebno iznijeti istinu, cijelu istinu, otvoreno i smjelo. Jednako tako ne treba izbjegavati pošteno se suočiti sa sadašnjim prilikama u zemlji. Ovaj će veliki narod preživjeti kao što je izdržao do danas. Ponovno će oživjeti i napredovati. Stoga najprije dopustite da vam iznesem svoje duboko uvjerenje kako je jedina stvar koje se trebamo strašiti strah sam. Bez ime, nerazbori, neopravdani užas koji paralizira naše napore potrebne da bismo povlačenje prometnuli u napredovanje. U svakome mračnom trenutku života nacije vladavina istinoljublja i snage nailazila je na razumijevanje i podršku samog naroda, što je ključno za pobjedu. Uvjeren sam da ćete u ovim kritičnim danima opet podržati vodstvo. U takvu se duhu suočavamo sa zajedničkim teškoćama. One se, Bogu hvala, odnose samo na materijalna pitanja. Cijene su dosegnule fantastične razmjere. Porezi su se povećali. Naša je platna moć pala. Sva su vladina tijela suočena s velikim smanjenjem prihoda. Sredstva razmjene zamrznuta su u sadašnjem opticaju. Napuštenih industrijskih pogona ima na sve strane. Farmeri ne nalaze tržište za svoje proizvode. Višegodišnje ušteđevine tisuća obitelji nestale su. Još važnije, vojska građana bez posla suočena je s turobnim problemom opstanka. A jednaki broj njih teško radi za niska primanja. Samo bi zadrti optimist mogao poreći mračnu stvarnost trenutka. Dalje. Sreća nije u pukom posjedovanju novca. Ona je u radosti postizanja, u izazovu stvaralačkog napora, u sumanutom lovu na prolaznu dobit. Više se ne smije zaboravljati radost i moralni poticaj. Nije čudno što je povjerenje slabilo, jer ono počiva samo na poštenju, časti, svetosti, obveze, nesebičnosti i izvedbe. Bez njih ono ne može živjeti. Ako ispravno prosuđujemo raspoloženju našeg naroda, danas smo svjesniji nego ikad svoje međuovisnosti, činjenice da ne možemo samo uzimati, nego da trebamo i davati. Da moramo, želimo li napredovati, djelovati kao uvježbana i odana vojska spremna na žrtvovanje u ime zajedničke stege. Jer bez stege nema napretka. Bez nje nijedno vodstvo nije djelotvorno. Mi smo, kao što znam, spremni i voljni podrediti svoje živote i imovinu takvoj stezi zbog toga što ona omogućuje vodstvo kojemu je cilj više dobro. Pred nama su teški dani koji iziskuju veliku srčanost i jedinstvo naroda. Uz jasnu spoznaju da tragamo za starim i dragocjenim moralnim načelima. Uz nedvojbeno zadovoljstvo što ga pruža nepokolebljivo obnašanje dužnosti. Kako mladih, tako i starih. Zahvaljujući na povjerenju koje mi je iskazala nacija, skromno se obraćam Bogu za blagoslov. Neka On zaštiti svakoga i sve nas. Neka mi On bude vodičem u nadolazećim danima. Rekao je Franklin Roosevelt 4. ožujka 1933. kad je bio izabran za predsjednika Sjedinjenih Američkih Država u trenucima goleme ekonomske krize o kojoj ponešto znate. Kad u životu jednog naroda ili jednog čovjeka nastupi duži period bezboštva, kad nastupi period laži u životu, ponavljam, jednog naroda ili u životu jednog čovjeka, kad nastupi duži period nepravde, nemorala, bešćutnosti, ravnodušnosti, straha, depresije i tako dalje. To je vrijeme
koje traži govor ohrabrenja, govor koji pogađa u bit stvari. To je vrijeme koje traži govor koji izaziva na ono više, na ono bolje, na ono Božje. Ovo su samo dijelovi iz tog nešto duže govora Franklina Roosevelta, koji je djelovao tako blagotvorno i ljekovito za stanje cijele nacije. Kad se događa da duh klone, da vlada beznađe, to je vrijeme koje traži ljude koji će govoriti u srce naroda. To je vrijeme koje traži ljude koji će govoriti u srce majke, oca, sina, kćeri, unuka. To je vrijeme koje traži ljude koji će govoriti u srce prijatelja, poznanika, u srce neprijatelja. To je vrijeme koje traži ljudi, ovo je vrijeme koje traži ljude koji će govoriti u srce malodušnih, u srce opakih, kad ih Bog stavi na put, u srce okorjelih u nečemu, koji će govoriti istinu u ljubavi. To ne rade drugi, kad čovjek Boži razmišlja, to radi on, čovjek Boži. Ovo je vrijeme u kojemu, ili koje čovjek Boži prepoznaje, koje prepoznaje i prilagođava svoj život. Prilagođava svoj život poruci koju kao kruh nasušni naš bližnji treba. Koju kao kruh nasušni treba njegova duša, čak i onda kad ju nije svjestan i ne pita za nju. Mi nismo tražili gospodina. Nismo nešto mislili da imamo problem. On je vidio da imamo problem. I kad smo osjećali i kad nismo osjećali. I on nas je tražio i kad mi nismo osjećali da nam nešto fali. On je kucao, on je govorio našemu srcu. Druga je stvar što smo bili opaki, okorjeli ili mislili da nismo tako loši. Prorok Izaja bio je svjestan trenutka u kojemu je njegov narod bio. U 6. stoljeću prije Krista dogodilo se babilonsko sužanstvo. Ono je već bilo pri kraju. Izaja je mudrošću Božju bio svjestan da se nešto događa, da se nešto približava. I nadahnut Duhom Božjim izgovara između ostaloga u 40. poglavlju, otvorite ga na početku, sljedeće. 40. poglavlje Izaja čitam od 1. do 11. stiha. Molim vas, svi koji imate Bibliju, otvorite. Bez riječi Božje ništa. Polako čitam. Tješite, tješite moj narod, govori Bog vaš. Govorite srcu Jeruzalema, vičite mu da mu se ropstvo okonča, da mu je krivnja okajana, jer iz Jahvine ruke primi dvostruko za sve grijehe svoje. Glas viče, pripravite Jahvi put kroz pustinju, poravnajte u stepi stazu Bogu našemu, nek se povisi svaka dolina, nek se spusti svaka gora i brežuljak, što je neravno, nek se poravna, strmine nek postanu ravni. Otkriće se tada slava Jahvina i svako će je tijelo vidjeti, jer Jahvina su usta govorila.
glas nalaže, viči. Odgovori, što da vičem? Svako je tijelo ko trava, ko cvijet, poljski sva mu draže. Sahne trava, vene cvijet, kad dah Jahvin preko njih prođe, doista narod je trava. Sahne trava, vene cvijet, ali riječ Boga našeg ostaje do vijeka. Na visoku se uspni goru, glasni će radosne vijesti Sione. Podigni snažno svoj glas, glasni će radosne vijesti Jeruzaleme. Podigni ga, ne boj se, reci judejskim gradovima, evo Boga vašega. Gle, Gospod Jahve dolazi u moći, mišicom svom vlada. Evo s njim naplata njegova, a ispred njega njegova nagrada. Kao pastir pase stado svoje, u ruke uzima jagance, nosi ih u svome naručju i brižljivo njeguje dojilice. Amen. Vraćam se na početak. Tješite, tješite moj narod, govori Bog vaš. Dajte mu riječ nade. Vi koji ste ljudi nade, koji ste primili, ako ste primili živu nadu, dajte mu riječ nade. I to je riječ utjehe. To je riječ nade. Ali vi morate biti 100% uvjereni. Vi morate biti 100% na liniji. Vi morate oživljavati ono što ste dobili. Grijati, raspirivati ono što ste dobili. Da biste dali, da biste govorili u srce Jeruzalema. Kaže, govorite srcu Jeruzalema. Što? Da se ropstvo okonča. Da će mu krivnja biti okajana i da je Jahve milostiv. To stoji ovdje u ovim stihovima početnim. To, ako prevedemo, govorite u srce Jeruzalema da je Isus Krist slomio moć ropstva, moć grijeha, moć depresije, moć mlakosti. Da mu krivnja može biti oproštena jer je plaćeno. Da je Jahve Bog milosti, pogledajte drugi stih, da je to već pripravljeno i da si ne znam što napravio, govori srcu Jeruzalema o tim stvarima. I ovdje stoji još jedna riječ. Ne piše samo govorite, piše vičite. To znači imajte strasti. Imajte strasti. Da li nas Duh Sveti može posramiti oko čega imamo sve strasti više nego za ovim što nam nalaže? Za lijepim odjevanjem, za utakmicama, za hranom, za putovanjima. O, kako nam se srce odmah ustreperi. Kad nam je srce ustreperilo zadnji put? Kad nam je strast zbog njegove riječi da govorimo srcu Jeruzalema, srcu našega bližnjega? To je pojava koju on očekuje, to je nalog po kojemu mi živimo, to nije svake prijestupne godine, to je ono zbog čega smo ostali i za što živimo. Inače, bolje da idemo u njemu odmah. Da li se nekad trebamo snažno trgnuti? A što nas može trgnuti nego njegov duh? A duh je voljan, ali tijelo, ako se hrani više nego što mu treba, odnosno tjelesnost traži svoje, a duh traži svoje. Dakle, ovdje ne piše samo govorite, nego vičite srcu Jeruzalema.
Zamislite da čovjek Boži kaže ovako: dragi narode, dragi prijatelji, danas je dan radosti, danas je dan veselja, ohrabrite se, imamo nadu, naš Bog je dobar. I tako dalje, neću dalje, dovoljno. U trećem i četvrtom stihu glas viče: pripravite Jahvi put kroz pustinju. Pazite, on je voljan, on je već pripremio. Kaže, ropstvo se okonča, svačamo ovo, krivnja okajana, Jahve je milostiv. Dalje, e sad glas viče: pripravite vi sa svoje strane put kroz pustinju, poravnajte u stepi stazu Bogu našemu, nek se povisi svaka dolina, nek se spusti svaka gora i brežuljak. Pogledajte što se nalazi u vašim srcima. Što je neravno, nek se poravna, strmi, nek postanu ravni. Imajte voljnost ponizit se. Imajte voljnost da Gospodin vaš dođe. Budite voljni pokajat se, ispraviti svoje staze. I pazite šta kaže u petome stihu: otkrit će se tada, ova mala riječ, tada slava Jahvina. Kad se to dogodi, ljudi se pitaju gdje je Bog, kako ga ja ne vidim. Ponizi se zaista. Pripravi put Gospodnji. Imaj voljnost predat svaki grijeh svoj, svaku svoju gorčinu, svaku svoju tihu muku, tihu tjeskobu koja te razara. I tada će se objaviti slava Jahvina. I kaže, i svako će je tijelo vidjeti. Malo sam stajao pred ovim stihom. Svako tijelo će vidjeti slavu Jahvinu. Znači, svako tijelo koje pripravi put Gospodnji, svaki čovjek, je li slava Jahvina opipljiva? Kako se to vidi? Čime se to vidi? Očima? Ne. Srcem se vidi slava Jahvina. I ta slava Jahvina koja se vidi i koja silazi biva oduševljenjem za čovjeka. I onda on dobiva snagu. I sad kaže u šestom stihu: glas nalaže, viči. Opet. Odgovori, šta da vičem? I sad vidite. Svako je tijelo ko trava, ko cvijet poljski svamu draže, sahne trava, vene cvijet, kao dah Jahvi, kad dah Jahvin pređe preko njih. Doista, narod je trava, hoće kazati, koji Babilonci, koji Asirci, koji čovjek. Hoće kazati, to što ste bili u ropstvu 40 godina ili koliko već, to je trenutak, to će proći. To je kazna. Pravedna kazna za ono kako ste živjeli. Kako ste se udaljili od mene. A ja sam opet milostiv nakon 40 godina vratit vas. I pripravio sam sve i čekam sad na vaše srce. Jer ako dođete nazad, a ne shvatite ništa, radit ćete isto. U svojoj zemlji bit ćete daleko od mene. Ovdje kaže, čovjek je prolazan. Ovdje kaže da je Bog taj koji odlučuje o dahu njegovome, o sudbini njegovoj. I da prati srce čovjeka i prati srce naroda. Sve prolazi, ali riječ Božja ostaje do vijeka. U Izaiji 51. poglavlje 12. stih piše: ja sam tješitelj vaš, tko si ti da se bojiš smrtna čovjeka i sina čovječeg koji je kao trava? Ima li i jedan čovjek kojega se bojiš? Pred kim strepiš? Pred kim nisi slobodan u duhu? Misliš li da jedan čovjek može se ispriječiti između tebe i Boga? Između
tebe i slobode koju ti Bog daje, tebe i mira kojeg ti Bog daje, misliš li to? Misliš li da težina ovoga prolaznog života se može ispriječiti? Da, može, ali ne mora. Ali ne mora. Ne mora ukrasti slobodu tvoga duha. Ne mora ukrasti mir. Ne mora ukrasti radost. Ne mora. Satana kad zna da ne može ukrasti život, on će nastojati ukrasti nešto od posljedica tog života. Govori srcu Jeruzalema. Mi danas, ko smo mi? Što Petar kaže u svojoj poslanici, jel? Prva Petrova, drugo poglavlje, 9. i 10. stih. Tko smo mi? Ajmo. Da li se ova riječ odnosi na nas? Govori srcu Jeruzalema. Ajmo vidjeti koji je to naš položaj. I podsjeti se iznova i iznova. Vi ste naprotiv, prva Petrova, drugo poglavlje, 9. i 10. stih. Vi ste naprotiv izabrani rod. Kraljevsko svećenstvo. Sveti puk. Narod određen za Božju svojinu. Da razglasite slavna djela onoga koji vas pozva iz tame u svoje divno svjetlo. Nekoć niste bili narod, a sada ste narod Božji. Nekoć bez milosrđa, sada ste postigli milosrđe. Hodamo li, ajmo ovako zamisliti, hodamo li kao kraljevski svećenici? Hodamo li tijekom dana? Ustajemo li kao kraljevsko svećenstvo i promislimo na svoga kralja? Kako nam je lice ranog jutra? S kakvim srcem, licem izlazimo iz kuće, dolazimo na posao? Zaboravljamo li svoje svećenstvo? Ono što čujemo, što vidimo, na što nailazimo. Ej, mi smo veleposlanici. U svakom trenutku i kad smo sa svojim ukućanima, sa svom djecom, mi smo veleposlanici. Mi moramo paziti kako govorimo, kako mislimo, kako reagiramo. Mi smo kraljevsko svećenstvo, ne samo kad se pojavimo na određenim mjestima. Mi smo kraljevsko svećenstvo od 0 do 24. I sve što činite, činite na slavu Božju. Stvoreni da razglasimo, da vičemo, da govorimo u srce Jeruzalema. Gospodin je dao dignitet. Bojim se da nekad ne držim do toga. Bojim se da skliznem tako lako, da zaboravim tako lako na to dostojanstvo koje on daje. To nema veze sa ponosom, to ima veze sa dostojanstvom i poniznosti. Jer imamo položaj. Kraljevski položaj. I sad gledajte ovo. Kaže ovdje riječ u Izaiji 40, ovaj prvi, drugi stih. Govorite srcu Jeruzalema da se to što govorite, ta moja riječ, utisne u srce tvoga bližnjega. Ali ako u tvoje srce nije utisnuta moja riječ, ako tvoje srce nije mekano, sjećaš li se što sam rekao? Iščupač Ezekijel 36. poglavlje, 26. stih i 27. stih. Iščupat ću iz vas kameno srce i daću vam novo srce. I onda šta kaže? I onda ćete moći, učit ću vas da hodite po mojim zakonima. Zašto? Zato jer to kameno srce, to mesnato srce prima, kad se pritisne, prima. Kad riječ Božja dođe, prima. Nema svoju filozofiju, nema svoj otpor, nema svoje ali, nema svoje izgovore. Ima samo evo me, ima samo otvoreno srce.
Govori, Gospodine, sluša sluga tvoj. I kako može onaj ko prima od Gospodina, ko se izlaže njemu? Ja sad da imam čašu, zaboravio sam uzeti, mislio sam na to. Čašu, govori Gospode, čaša koja je usmjerena prema gore, pogledajte, ona će primiti. Ali čaša koja stoji ovako, pogledajte, mnogi kršćani stoje ovako i kad pada blagoslov, kad Bog želi da blagoslov, samo ulazi nešto malo. I ako to ostane predugo, čaša ide ovako i ne prima ni to malo. I to se onda vidi nakon 3, 5 ili 10 godina. Čovjek jednostavno ode, jednostavno zabrlja i ne vrati se. Milošću Božjom može se nakon nekog vremena dogoditi blagoslov, ali to je u Božjim rukama. Što psalmista u 4. poglavlju 8. stih kaže: više si u srce moje ulio radosti nego kad obilno rodi pšenica i vino. Ima ljudi, a posao, yes, super je, naravno da je super, dobar nalaz, super je, super, aleluja. Ali zašto šutnja kad to nije? Zašto šutnja? Zašto ne bar tiho, ponizno? Hvala ti, Gospodine, u tišini. Evo me, prihvaćam ovo, uči me, ti znaš. To je hod kraljevskog svećenstva. Dignitet, dostojanstvo koje nam je Gospodin omogućio da hodimo što god bilo. Jako piše, jeli, često puta nemamo ove posebno vrijeme u kojemu trebamo govoriti srcu Jeruzalema. Ali jako piše, ako kome ište treba mudrosti, neka ište od Boga i on daje tu mudrost za življenje, tu gdje jesi. Ona je prije svega blaga, dobrohotna, je li tako? Ali je snažna, puna istine, puna je ljubavi. Solomon je tražio mudrost, je li tako? I dobio je mudrost. I povrh mudrosti je dobio i drugih stvari. Ali to je trebao znati rukovati sa darom kojeg je dobio. To je druga tema. Ali je dobio mudrost. Treba nam ljubav, treba nam mir, treba nam sila, treba nam strast. Treba nam biti bez straha. Treba nam govoriti u srce Jeruzalema, jer je vrijeme kratko, a dani su zli. Suze su mi došle posljednje 2 tjedna kroz neke susrete i razgovore, kad sam vidio suze u očima nekih mojih bližnjih sugovornika. Jer sam vidio da se nešto događa. Znate ono, kad znate da ste govorili srcu svoga bližnjega, bez ono što će biti sutra, ali taj moment, on, ona, primio je, primila je. Što će učiniti s tim, ne znam, ali znate, jednostavno znate da se nešto dogodilo. Pa vam se neko javi sutra dan i kaže: napravio sam to, ono me sinoć pogodilo me. I napravio sam to. I dogodio se blagoslov. Ne zaboravimo, u srce naših bližnjih utisnuto je svega i svačega. U svakom slučaju, krcato laži, krcato razočaranja i gorčine,
krcato nepravdi koje su sami počinili ili je nad njima počinjeno. I to možda sustavno, od malih nogu. A znamo da je dovoljno jedan strašan događaj da obilježi čovjeka cijeli život, utisnuto mu je. I on živi po tome. I malo, malo manifestira se ta laž, to što mu je utisnuto. I sad dolaziš ti, dolazim ja. Treba govoriti tom srcu. Jer je Isus Krist došao što? Da spasi naše srce, da ga iscijeli, da iščupa nevaljalo, jel tako? Da tu stavi ono njegovo. I onda možemo razumjeti drugoga, možemo voljeti drugoga, možemo ne osuđivati drugoga, možemo imati sućuti, možemo imati strpljenja, možemo shvaćati da ne možemo ništa silom svojom. Da svaki čovjek stoji sam pred Bogom. Jesmo li izgubili strast? Jesmo li izgubili tu želju snažnu? Jesu li nas, što pismo kaže, poklopile tjeskobne brige? Jesmo li možda dopustili da se negdje tiho zavuče jedno nezadovoljstvo, jedan nemir, jedan strah? Jedno preživljavanje života. I to je sve. Nemojmo se zavaravati, nitko od nas. Nek nam Gospodin bude milostiv. I znamo dobro što piše tamo, ponovljeno u zakonu, 6. poglavlje, 5. i 6. stih, jel? Zato ljubi Jahvu Boga svoga, svim srcem svojim, svom dušom svojom. Jel, ove riječi što ti danas kazujem, neka se upišu na pločice tvoga srca, nek se utisnu. Jer ako se tebi ne utiskuju, kako ćeš imat odvažnost? Kako ćeš imat forcu, mi bi ovdje rekli? Ne možeš imat, jer forca Božja dolazi od Boga našega Oca. Ta forca dolazi od njega. Ne, ima ljudi koji kažu, pa što ću, ja sam takav, to je moj stil. Ma Bog je zamislio da imamo isti stil. Različiti smo, ali isti stil što se tiče njegovog duha, njegovih stvari, pa to i piše, budite istog osjećaja, iste strasti, iste misli. U vašim životima se mijenja, danas u tvome životu ima bolest, sutra će u njegovome, danas u tvome životu ima ogromno blagostanje, sutra će možda biti siromaštvo i obrnuto, to se mijenja, više, manje. Što ćemo ulaziti u te stvari? Ali riječ Božja ostaje do vijeka. I neka riječ Božja ostane u mome srcu i vlada mojim srcem do vijeka. Dok god sam tu. Da bi mogli govoriti u srce Jeruzalema. U srce ovog naroda, našeg bližnjega, naše rodbine, bez straha, s ljubavlju, poniznošću, istinom. Znajući da će ih riječ pogoditi. Isus je znao da će pogoditi njegova riječ i neke izazvat da mu se približe, a druge udaljite. To je tako. Što mu više dopustimo da utisne u naše srce od svoga, više ćemo htjeti i više ćemo biti u stanju govoriti poruku križa, da je Bog pripravio sve što je potrebno, da je Bog slomio moć grijeha, da je Bog odlučio smilovat se, ali da ti čovječe trebaš učiniti korak svoj, predanje. I ovo se ne odnosi samo na našeg bližnjega koji ne poznaje Gospodina. Ovo se odnosi da možemo komunicirati bratu, sestri, riječ istine u ljubavi, da ne robuje više nekim starim navikama koje u duhu osjećamo, prepoznajemo, smijemo govoriti, komunicirati, naprotiv,
riječ ljubavi istine govorimo u srcu Jeruzalema. Nek nas dragi, milostivi i silni Bog blagoslovi. Amen.